večeri civilizacija nas izdala, ostato smo svi u mraku. Prošenja smo redom, redukciju, štenju, kišu, našli smo se u buđaku. Propade dosadni omiljeni TV program, nije se moglo u kino. Ugasiše se ulične svjetiljke, neoni, odjednom postade mirno. Al nevolja ova što nas prati, svoje naličje ima. Ona čovjeka čovjeku vrati, i to nam bi drago svima. Sovičak u kom upade neka raja, prijatelji mili. U zraki, u svijeću, gitaru i poneku pjesmu staru, postado smo sretni. Tu uđe moja stara nena pa nam priča kako je nekada bilo. Kako se u ona vremena teška ljubilo tajno, kako se u mraku krilo. Svjetlost se opet vrati,